Ok. ću te ja moju pjesmu pa pošalji džiboniju. <laughs> I saborskim zastupnicima. Sad sam nedavno ovaj, išao u plodi, ne ovo sad nema veze s našom temom, i sretnim jednog brata koji je poprilično ovaj, prošao tako teške neke situacije u životu i razočaran je naravno i u Boga i u sve živo i stoji sa psom i kaže ništa, eto, družim se s tim psom. Pas je najbolji čovjekov prijatelj, a to što Isus umro za ljude, džaba je umro ej, i ode. <laughs> ja ga gledam, a ljudi moji, pa to stvarno kad se ono razočara koske. Ej, to. Oći, molim te dodat onaj, onaj... Odmah da vas obavijesti, vama koji se meni voli to uvijek smijati mojim e, likovnim sposobnostima, ovo je željko ovu grafiku napravio tako da ako se budete smijali, željko ćete se smijati. A pošto on akademski slikar, nećete se smijati. Makar ne razumijete umjetnošću ćete reći, wow, kako je ovo dobra pojma, nemate. Ko što ja nemam pojma. Ok, nek nam Bog pomogne. O Bože, pomozi Bože, jer čovjek ne može. se mi jednostavno molimo da, da se Tvoj duh sveti spusti na, na, svaku riječ, na, na svako učenje gospode, na svako naše okupljenje da se tvoja šek i slava Bože očituje jer smo mi nesposobni, gospode, mi pod broj jedan, mi uopće ne znamo pred kim stojimo. Mi, mi ne znamo šta to znači stajati pred Tvojim slavom. Mi smo neupućeni, gospode. Mi jednostavno molimo da se Tvoj duh sveti spusti, ne zato što mi želimo viku i dreku u crkvi, zato što želimo predstavu u crkvi. Mi želimo promjenu, gospode, promjenu naše guma. Mi se želimo riješiti bremena naše prošlosti, bremena proklestva, bremena straha, tjeskobe koja nas muči, koja nas progoni. To je ono što želimo. Zato duše sveti spusti s ovoga jutra među nas, donesi oslobođenje, donesi iseljenje tamo gdje ono potrebno i unutarnje i vanjsko, gospode, donesi promjenu uma, daj da se to breme, gospode, ta nakupljena agresija u nama, gosti ti potisnuti konflikti da sve izađe van. Dotakni nas svojim oproštenjem ovoga jutra, gospode. Da znamo da su nam grijesi oprošteni. Da ne, ne, vučemo za sobom teretih hipoteku prošlosti, gospode. Blagosiljamo Tvoje sveto ime, zahvaljujemo Ti na Tvoje vjernosti, zahvaljujemo Ti na Tvoje dobroti, Gospode, zahvaljujemo Ti na Tvojim divnim dijelima u našim životima i kroz naše živote. Zahvaljujemo Ti na Tvojim divnim dijelima u crkvi Tvojoj. Hvala Ti što milost iskazuješ ovom svijetu što si Sina svog dao. Da ovaj svijet ne bi bio suđen, nego da bi se spasio po Kristu. Hvala Ti na toj milosti, Oče. Hvala Ti na svemu Isusovom imenu. Amen. Amen. I stvarno nek nam Bog pomogne. <clears throat> Prošle nedelje mi smo započeli sa serijom učenja na temu Isus Krist je isti juče danas i zauvijek će biti isti. I ako se sjećate, započeli smo sa promjenom uma. Govorili smo o važnosti promjene uma. Mi nismo rekli sve o promjeni uma jer ne možemo reći sve, naravno. Ali smo rekli više nego dovoljno. I ja se neću ponavljati jer je moja i vaša odgovornost da utvrđujemo gradivo. Uzmite riječ, ponovo se je preslušajte, pažljivo slušajte, vodite si bilješke, meditirajte nad rečenicama, nad mislima Bože meditirajte, molite se, a mi danas moramo ići dalje, ok? Znači jednostavno utvrdite sami gradivo. Naša današnja tema, odnosno podnaslov u ovoj seriji učenja je poimanje vremena poimanje vremena, to jest kako razumijemo vrijeme. Kako ja i ti razumijemo i povezujemo juče, danas i zauvijek. Kako mi to povezujemo. Zašto je to važno? Evo zašto je to važno. Zato što je nemoguće stajati u vjeri. Nemoguće je hodati u vjeri. Nemoguće je živiti u vjeri. Nemoguće je primiti blagoslov i ostati u blagoslovu i istovremeno biti izgubljen u ovim vremenima. To je nemoguće. Ako ova vremena, juče, danas i zaovijek, nisu ispravno posložena u našem životu, mi ne možemo stajati u blagoslovu. Mi ga možemo primiti, ali kao što staviš nešto u probušen džep, pa to prođe i izgubiš, isto se događa i s blagoslovom. Sjećate se da Isus čak i govorio da je On došao da nam da mogućnost da donesemo rod i da naš rod šta? Da ostane. Nije stvar samo uspjeti i onda pasti i više nikad se ne dići. Stvar je da naš plod ostane, da naš blagoslov ostane. Ok, pratite me sad. Isus Krist je isti jučer danas i zauvijek. Dakle, sve to pismo nam prikazuje Isusa u tri vremena. Sveto pismo nam prikazuje Isusa u prošlom vremenu, to je jučer, Sveto pismo nam prikazuje Isusa u sadašnjem vremenu, to je danas, sada, ovdje. I sveto pismo nam prikazuje Isusa u budućnosti. To je sutra ili riječ koja se koristi je zaovijek. Znači čak i prelazi granice vremena. Ta hebrijska riječ olam u stvari bi značilo eh, pogled u daljinu, jako daleko. Tamo gdje ja nemam sposobnost vidjeti šta se događa iza horizonta, preko horizonta. Ok, to je ta hebrijska riječ Olam. Znači, mi ne vidimo i zato nam treba vjera. Jer smo nesposobni da to vidimo. Sad, ono što povezuje sva tri vremena, prošlo, sadašnje i buduće, je Isusova priroda. Koja je to priroda? On je isti. On je isti. On je isti. On je nepromjenjiv. On je jedan jedini. On ne talasa s obzirom na vrijeme, prostor, događanja, situacije i tako dalje. Naš Bog je isti, on je potpuno pouzdana osoba. Kakav je bio jučer u prošlosti, takav je isti danas, sada, ovdje i takav će biti u budućnosti za uvijek u nedogled. Amen. I na tom mi temeljimo svoju vjeru i svoje pouzdanje i svoju sigurnost. Upravo na toj stijeni ja temeljim moju emocionalnu stabilnost kao osoba. Ok, međutim, šta se sad događa? S našim palim prirodnim umom koji je razdijeljen, naše razumijevanje ovih vremena je pogrešno. Jer se naš šum ne oslanja na Božju objavu, nego se naš šum, što smo zadnji put rekli, oslanja na naše vlastito mišljenje. I zato je ono pogrešno. Ok, ono je po naše razumijevanje jednostavno je pogrešno. Čak i naše računanje vremena ako niste znali pogrešno. Mi potpuno pogrešno računamo vrijeme. Naš kalendar je pogrešan. Recimo 2016. godine mi ćemo slaviti uskrs. Amen, Isus je uskrsno. Ali ćemo prvo slaviti uskrs, a tek nakon uskrsa će Isus biti ubijen i, i sahranjen. Zato što pogrešno računamo vrijeme. Ali sad ne govorimo o pogrešnom računanju vremena, sad danas govorimo o pogrešnom razumijevanju vremena juče, danas i zavijek. Riječ pogrešno se sastoji od dvije riječi. Po i grijeh. Po je u našem kontekstu izvor iz kojeg nešto primamo, iz kojeg nešto dolazi, a grijeh je grijeh. I kad kažemo da je naše razumijevanje vremena pogrešno, mi u stvari kažemo da smo to razumijevanje primili po grijehu ili preko grijeha. Drugim riječima, mi smo ga točnije primili od Adama, naslijedili smo ga od Adama, koji se okrenuo od Boga i koji se oslonio na svoje vlastito mišljenje. Nakon toga izašao iz Edenskog vrta i zajedno s njim smo izašli svi mi. I tu započinje povijest svijeta. Ovo je jako bitno da razumijete. Povijest svijeta započinje u trenutku kad je čovjek izašao iz Edenskog vrta, oslonio se na svoje vlastito mišljenje i ovaj svijet u kojem mi danas živimo nije sazdan na Božoj objavi, nego ovaj svijet u kojem mi danas živimo je sazdan na našem vlastitom mišlju, na našim vlastitim projekcijama. I zato je u ovom svijetu sve pogrešno. Razumijete? Sve je pogrešno. Čak i ono što je dobro, što je izgledalo sve je pogrešno. Jer i naše dobre namjere na kraju popločuju put gdje? Upakao. Recimo, Petar dolazi iz, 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 najboljih motiva, iz najboljih namjera. Isuse, ne daj Bože da ti ideš na križ. U najboljim namjerama. Priča gluposti, ne zna šta priča, baulja, luduje. I misli da čini dobro. <laughs> to, to je ono čemu sve je pogrešno. Apsolutno sve je pogrešno. Ok. Zašto? Zato što je korijen svega oholost. O tome smo govorili zadnji put. Jeste ikad kad razmišljali o kušnji na koju su stvari Adam i Eva pali? Koje, koja, bi to bila kušnja? Šta, koja je to bila kušnja tako primamljiva, tako zamamna da su Adam i Eva pali na tu kušnju? Evo kakva je to kušnja bila. Slušajte ovo, ovo je nevjerojatno. Bog vam je zapovjedio da budete, ja ću sad karikirati to, Bog vam je zapovjedio da budete poslušni, tako, da mu budete poslušni i da mu vjerujete. Ali slušajte me, kaže Đavo njima, ako budete zagrizli u neposlušnost, ono što će se u stvari desiti je da će vam se otvoriti oči i vi ćete postati kao bogovi. I točno ćete znati šta je dobro, šta je loše. I kad postanete kao bogovi i znate šta je dobro, šta je loše, Bog vam više neće ni trebati. Tako se možete osloniti na To je korijen pobune. Da li uviđate koliko je ozbiljna pobuna nastala u Edenskom vrtu? To je pobuna. Pobuna protiv Boga. Ja ću sad biti kao Bog i ti mi više ne trebaš. Jednostavno zato što ja sad bez tebe znam šta je dobro, a šta je loše. I od tog trenutka ta umišljenost ja znam vlada u mojoj tvojoj paloj prirodi. Tako kad god ti kažeš ja znam, ti u stvari stavljaš sebe na mjesto Boga. To je oholost. I Bog se protivi oholima znači dok god živimo u ja znam ja živim u božjem protivljenju prema meni a bog milost iskazuje poniznima a šta kaže ponizan? ja ništa ne znam ja pojma nemam osim ako mi ti to ne objaviš to se zove poniznost i bog poniznima daje milost kako je ovo važno razumjeti slušajte me sad kad budete ponizili svoj um ja nemam pojma. U stvari, Bože, nemam pojma ni ko si ti. Ja imam moje mišljenje o ovom svemu što čitam. Ko si ti u stvari? Ko sam ja? I šta se događa ako poniziš svoj um? Ja ne znam. Bog će se otkriti tvom srcu. On će ti otkriti ko je on i ko si ti i šta se u stvari događa. Ako ostanem u oholosti, ja znam, ja imam svoje mišljenje, jednostavno ćemo ostati odvojeni od Božjeg života i naša molitva će biti, znate kakva, gluha. Ona neće naići na Božji odgovor. Ok. Dakle, rekli smo da je naše razumijevanje vremena po grijehu, ono je pogrešno. Sad meni je ovo interesantno, Recimo, grčka riječ za grijeh, hamartija, doslovno znači promašiti cilj. I ta riječ se upotrebljava čak i u streličarstvu. Znači, čovjek uzme luk i strijelu, odapne i promaši metu. To doslovno znači grijeh na grčkom jeziku. Vi kad bi sad došli gledali sportski riječnik, u njihom sportskom riječniku se koristi riječ grijeh. I grčki jezik se u stvari više bazira na posljedici grijeha. Znači ono što je sigurno dok si u grijehu je da ćeš na kraju šta? Promašiti cilj. 100%. posto Znači 100%. Nema pe... Promašit ćeš cilj. Bićeš uskraćen za dobar svršetak. Ono što si planirao dobiti, na kraju će ti izmaknuti iz ruke i nećeš to dobiti. Hebrejski jezik se više koncentrira na uzrok. Hebrejski jezik, riječ za grijeh, doslovno bi značilo da nisi tu. Nisi svjestan. Drugim riječima, nisi uopće pri sebi. Ne znaš šta radiš. Jer sam rekao zadnji put da nismo pri sebi. Bez Boga. Mi nismo pri sebi bez Boga. Mi ne znamo šta radimo. E sad. Čak sam prije sam dao primjer apostola Petra. Čak i kad radimo dobre stvari. A nismo u Bogu. Mi nismo svjesni koje mi glupo stadimo. Nismo pri sebi jednostavno. Slušajte šta Bog kaže u Izaji. Kao što je nebo iznad zemlje, tako su moje misli iznad vaših misli. U prijevodu to bi značilo sljedeće. Ono što ja sada mislim da je, Bog uopće ne misli. Ja moram tražiti njegovu objavu da bi ja znao šta je. Jer kao što je nebo iznad zemlje, njegove su misli iznad mojih misli, njegove put iznad mojih puteva. Dakle, kad se ja oslanjam na svoje vlastito mišljenje o razumijevanju vremena juče, danas i zaobjek, dvije stvari se događaju kad se oslanjam na svoje miše. Ja nisam pri sebi i ja ću promašiti cilj na kraju. To je to. Zato nam treba njegova objava. Ostaćemo zarobljeni u tračnicama grijeha. O kakvom robstvu je tu riječ? Strah, požuda i konfuzija. Recimo, neko je rekao, i to je istina, da u svijetu postoje samo dvije stvari, Bog i strah. I to je stvarno istina. Postoje samo Bog i strah. Ako nisi u Bogu, onda si definitivno u strahu. Prvi osjećaj koji je prožao Adamovo biće nakon što je pao grijeh je bio strah. Adam se uplašio, zatim se sakrio i zatim kad je stao pred Boga se pokrio lišćem. Ako bi uzeli te slike iz Edenskog vrta i prenijeli ih danas, duboko potisnuto u našim životima kad bi grebali, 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 slušajte me sad, iza svih tvojih i mojih akcija i reakcija bez Boga je strah. Mi, sve, će, mi, čak, vo, mi se zaljubimo iz straha, mi volimo iz straha, sve iz straha. Duboko u nama, nemam sad vremena, mogu bi vam to dokazati, ali nemam vremena zalaziti u to. I taj strah je šta? Pokriven. Mi smo sakrili taj strah. Mi smo ga pokrili kao što se Adam pokrio. I pravio se ono, kao da sve zna. Ok, druga stvar je požuda. Mi živimo iz požude. Želim ovo, želim ono, želim ono, no, tako živimo. Želim ovo, trebam i ovo, trebam i ono. Kako molimo? Molimo isto i s požude. Misli da džaba jako kaže tamo da molimo s požudom i da zato Bog neće odgovoriti na naše molitve jer molimo s požudom. Bože, daj mi ovo, daj mi ovo, daj mi ono, dođemo kao s listom za shopping na molitve. I Bog kaže, ej, sve što ti moliš, sve što ti misliš, sve je dio ovog svijeta, sve je ukorijenjeno u oholosti, sve je pogrešno i ja imam protivljenje prema tome. Zato tako malo slave Bože i uopće vidimo danas. I treća stvar. Je, rekao sam konfuzija, zbunjenost. Molim i ne dobivam. I onda sam zbunjen. I onda trčimo kod pastora, pa trčimo kod, o, ja ne znam, ja evo molim, stalno molim, godinu dana molim i ništa čovječe, ništa, zato što je sve pogrešno. I onda idem i ja će molit. Prvo, prvo, će ti pastor reći više moli. Ja svaki pastor će te, pa te, ja mi trebaš malo, malo više moli. Pa ti malo više moliš, pa opet se ne desi ništa i onda pritisak raste. Konfuzija raste. Zbunjenost raste. Više ništa ne znam. To je nevjerojatno. Zašto ne primamo ovaj odgovor na molitu? Zato što nam riječ kaže da sve što vjerom zamolimo, da ćemo dobiti a ako se ja oslanjam na svoje vlastito mišljenje šta će mi vjera vjerati nije potrebna vjera je upravo suprotno od onoga što mi radimo vjera se oslanja na ono što je bog rekao na ono što je bog obećao na ono što njegova riječ kaže ne na ono što ja mislim i onda mi smo na kraju utučeni i razočarani razumijete ja sad neću se dugo zadržavati jer moramo ići ustvari na našu temu da, da obradimo vrijeme da vidite zbog čega je to važno ali ovo, ovo sam jednostavno morao reći jer je to neki temelj za današnju poruku. Razočarani smo, umorni smo i utučeni smo. Jer ne dobijamo odgovore na naše molite. primjećujete to. Uvijek se moramo okrenuti ljudima da bi dobili neki odgovor za našu vjeru. Kao da jako slabo to funkcionira. Na kraju smo više umorni od svega. I sad, ajde da, da te ja malo bocnem, recimo. Ja dođem kod tebe i kažem ti, postavim ti sljedeće pitanje. Poš, zašto si razočaran, ali onako drsko? I slušaj svoj odgovor. Pa zato što sam mislio da još uvijek misliš. I to je problem. Jer imaš svoje mišljenje. A mi smo šta? Mislili. A ono što se događalo izvan tih naših mišljenja je bilo u stvari Božja stvarnost. Ok. Moramo se vratiti na Božji objavu, razumijete? Na njegovu riječ i tako ćemo primiti milost. Milost primiš tek kad kažeš Bože, ništa, ne znam, želim čitati tvoju riječ, to je ono što želim znati. Sad idemo na grčko i hebrejsko poimanje vremena. Juče, danas i zavijek. Zašto smo baš izabili grčko i hebrejsko? Grčko smo izabili jednostavno zato što kako grci poimaju vrijeme, tako ga i mi poimamo. Je rekao da je naše razmišljanje izraslo iz grčke filozofije i logike. Kako oni vide vrijeme i razumiju vrijeme, tako ga i mi razumijemo porijeklo grčke misli je u Adamu. Ono je pogrešno, ono je u Adamu. Ono je započelo sa Adamovim mišljenjem i dalje evoluiralo sve do danas. Okay. A zašto hebrejsko? Zato što spasenje dolazi od, od židova. I zato što je njihov um utemeljen na Božoj objavi, koja svoje porijeklo ima u Abrahamu, ne u Adamu. U Abrahamu. Bog se Abrahamu objavio i tu započinje njihova povijest, njihova prošlost. Sjećate se da su židovi Isusu rekli, mi nismo rođeni iz preljuba, mi nismo rođeni iz grijeha, mi nismo rođeni od Adama, mi smo rođeni od Abrahama. To je naša prošlost. Recimo, Matejevo evanđelje je pisano židovima, ne znam da ste to znali ili ne. I Matej hoće prenest objavu evanđelja židovima, da kaže židovima, evo Isus je živi, umro i Kako je morao započeti svoje evanđelje? Rodoslovljem. Jeste svjesni toga? Rodoslovljem. A s kim započinje to rodoslovlje? S Adamom. S kim započinje? S Abrahamom. Zato što kad bi ti došao židovu i htio mu dati Božju objavu, a ta Božja objava ne počinje s Abrahamom, doviđenja, nećete ni slušati. To su tvoja poganska lupetanja i, i, i bauljanja. Uopće me ne zanima. Ono što nema porijeklu Abrahamu, vozi. Vozi. Jednostavno, ne želim to slušati. Ok. Dakle. Ako bi sad neko od nas zatražio, evo imamo juče, danas i zauvijek. I postavi se pred nas zadatak ili pitanje, posloži ova tri vremena, u stvari zauvijek nije vrijeme, ali ajmo reći da je tako, tri ta segmenta, juče, danas i Posloži ih ti po važnosti, po prioritetu. Kako bi ih ti posloži sad po prioritetu? I evo kako bi mi odgovorili. Naša dobitna kombinacija u našem umu je danas, sutra, juče. To je logično vidjet ćete zašto ok danas sutra jučer nama je najvažnija sadašnjost sada ovdje jer gle ja kontam ja razmišljam znači ja ne živim u prošlosti ja ne mogu se sad vratiti i živjeti u prošlosti ja želim ući u budućnost nisam siguran da li čuć, ću ući valjda čuć ali sve što ja imam je sada sada ja živim i sada ja mislim sada i ja tražim sada sad primijetite ovo da su sve naše molitve i pobožnost fokusirane na šta na sada bože daj mi sada bože reci mi sada bože pokaži mi sada da vam kažem jednostavno bog uopće tako ne razmišlja i mi smo ludi frustrirani živčani sad mi kaži pazi još mu daš pet minuta još si ti si još pravedan, pa Bogu daš pet minuta. A Bog kaže, pa meni je tisuću godina kao jedna minuta, jedna minuta kao tisuću godina. Ma nemoj zezat Bože. Ti uopće, tvoje razumijevanje je po grijehu, ti si izvan ono kako ja mislim. I to što ti moliš, ja uopće, to su bauljanja. Kaže tamo u Rimljanima, možda to niste znali da mi uopće ne znamo šta moliti i kako moliti. Rimljani osam, mislim da je. Nego nam duh sveti govori kako da molim. Mi to, mi smo toliko odvojeni od tog znanja, razumijete? Mi dođemo tu i, I izderemo se i mislimo da je to to. To nije to. Ok, sve sada, odgovori i sada. Znači sadašnjost je moja stijena i ja idem iz sada. Zatim, druga po važnosti je budućnost. U nju gledam, ispred sebe gledam u budućnost. U nju ulazim i još kako mi kažemo da kucnem u drvo valjda sve da bude najbolje, ipak ćemo valjda ću ući u tu budućnost. Ok. A prošlost nije nevažna. Mnogima je nevažna, mnogi uopće ne razmišljaju o tome. Nije nevažna, ali najmanje važna. Zašto? Zato što je prošlost svijeta koja je započela s Adamom i moja prošlost koja je započela u mojoj nekoj lozi, moj tata, moj djeda, moj pravid i tako dalje. Gle, to je iza mene. Kuži, što je iza mene i to je što je bilo, bilo je. I sad ne mogu se ja vratiti, sad opet ja živiti u nekoj prošlosti. Čak i kad bi neki problemi iz prošlosti bili danas prisutni u mom životu, znate na čemu se temelji moderna psihologija? Živi danas i gledaj prema naprijed. Tako mi razmišljamo. Nama je to logično. To je logično za naš pali um. I ja da vam kažem iskreno, ja se potpuno slažem u mom palom umu s tim. Bez ove imaš problem prošlosti ok, ali danas živiš. Gledaj u budućnost, zgrabi budućnost, idi naprijed i tako dalje. Okay. To je naše poimanje vremena. U kvantnoj fizici to se zove linearno shvaćanje vremena. Ja ću vam sad to objasniti na grafičkom prikazu, tako da skužite o čemu se tu radi. Evo kako mi razmišljamo. Ovako mi razmišljamo. Ovo je naše razmišljanje. Pomakni zid u Isusovom imenu. Evo. <laughs> o ljudi moji. Ako digne gore vidit će se dole. Trebao sam neku da stesu da ide. Runda broj jedan. Ok, dakle kako razmišljamo? Sve započinje sa Adamom. Ako ne vjerujemo da je sve započelo s Adamom, ono što sigurno vjerujemo je, je jedna druga stvar. Da je sve negdje moralo započeti. Tako grci razmišljaju. Okay. Tu je počelo. Mi znamo da je počela povijest svijeta izvan, to je bitno da razumijete, izvan Edenskog vrta. Izvan. Izvan Edenskog vrta kad se Adam okrenuo sa vlastom išlja. Tu je počelo. I sad za Grka, kad ti kažeš prošlost, sadašnjost i budućnost, on ovako razmišlja. Glej, najvažnije pitanje na cijelom ovom pravcu koji vidite sad ispred sebe je pitanje koje gdje sam ja na tom pravcu jer šta ako mene nema kakve to veze uopće ima samo bilo šta ni pro... gdje sam ja i recimo ja sam tu tako oni razmišljaju ja sam tu sad to znači ja sam tu sve ovo prije je prošlost sve prije mene je prošlost a sve ovdje ispred mene je budućnost ok tako oni razumijevaju vrijeme. U stvari, bacit ću to dole. Znači, možete skakat po tome, to je ovako pogrešan način razumijevanja vremena. Znači, ono. Ok. Heberijsko poimanje vremena. I sad potpuno suprotno našem. Njihova dobitna kombinacija je ova. Juče, sutra, danas. I ne postoji pravac, nego postoji krug. To izgleda ovako. Da. Svako kaže ono što mu je u umu. Znaš onoga. A mi smo mislili, da, baš tako. Ok. Zašto u krugu? Zašto u krugu? Zato što što je bilo, bit će opet. Zato što se prošlost uvijek ponavlja. Prošlost se uvijek ponavlja. Pazite sad ovo, možda ću ovo dignuti još jednom. Također postoje dvije prošlosti. Ovo je bitno. Zašto dva kruga? Zato što oni vjeruju da postoje dvije prošlosti. Postoji prošlost koja započinje sa Abrahamom. I to je prošlost blagoslova. I postoji prošlost koja započinje sa Adamom i to je prošlost prokletstva i pobune i oholosti. Tako oni razmišljaju. E sad, Vam je ovo interesantno? Pazi sad ovo. Ona prošlost koja je instalirana tu u tvom umu, ta prošlost će te stići. Ona će te stići u sadašnjosti. Ona prošlost na koju si se ti nadovezo će te pogoditi u tvojoj sadašnjosti. Ako misliš kao Adam i živiš kao Adam, ponavlja će ti se povijest Adamovog kruga. Ratovi, bolesti, svađe, sva proklesta koja možeš nabrojati, ti se u tom krugu ponavljaju i ne možeš ih izbjeći. Jer si u tom mentalitetu. Mi smo umom, kaže Biblija, odvojeni od Božjeg života. Ako živiš i razmišljaš kao Abraham, onda će ti se događati stvari koje su se događale u Božjoj prošlosti. Blagoslovi, Susreti s Bogom, isciljenja Bog će uvijek sve izvoditi na dobro I tako dalje i tako bliže Zato, vidite zašto je važno promijeniti svoj um To je nevjerojatno koliko je to važno Dakle, za židove sve počinje u prošlosti Kad se Bog objavio Abrahamu Ok, sve počinje u prošlosti Njihova prošlost je Božja prošlost Heberska riječ za prošlost je Kedem, a u prevodu doslovno znači Smjer odakle izlazi sunce Jer je ista riječ se koristi za istok Smjer odakle izlazi sunce I za prošlost. Zašto? Zato što je tamo na istoku sve započelo. Odakle izlazi sunce. Znate da oni kad se mole, uvijek se okreću prema Jeruzalemu, prema istoku. A mi, naša točka orijentacije je sjever. Mi se orijentiramo u životu, poganski narodi, po sjeveru. A oni se orijentiraju po istoku. Zašto po istoku? Zato što je tamo sve započelo. Božja dijela su u prošlosti. Njegova svjedočanstva su u prošlosti. Njegove objave su u prošlosti. Njegov savez je u prošlosti. Njegova obećanja su u prošlosti. Očevi su u prošlosti. Proroci su u prošlosti. Kristi je u prošlosti. Apostoli su u prošlosti. Prva crkva je u prošlosti. Sve je u prošlosti. Sve je u prošlosti. Zato je njima prošlost najvažnija, najvažniji segment života. Prošlost, prošlost. Mi kažemo, mi se ne bi složili s tim. Pusti prošlost. <laughs> Vidite, upravo suprotno. Okay. Boži narod je učio šta je Bogu milo, šta, šta je Bogu mrsko? Iz prošlosti. Boži narod je učio šta Božja volja je, šta Božja volja nije? Iz prošlosti. Boži narod je razumio šta se dogodilo ljudima koji nisu vjerovali i šta se dogodilo ljudima koji su vjerovali Bogu iz prošlosti. Sve iz prošlosti. Kako je to važno? Dalje, zbog toga, sad se polako približavam onom ključu. Zbog toga je za židove bilo od presudne važnosti zapisivati povijest. Ali oni ne zapisuju povijest kao mi. Oni je pišu u strahu Božjem, što znači kad pišem povijest, historiografija, pisanje povijesti, ja moram pisati objektivno i prenijet ono što se dogodilo, ne ono što bi ja volio da se dogodilo. Nema imidža niti o osobama niti o događajima niti o bogu razumijete nema uljepšavanja nema dodavanja da bi malo ljepše izgledalo i da bi malo bolje zvučalo kako je bilo tako se zapisalo to što si napravio to je zapisano ok jer sve ostalo je laž na primjer slika boga bog je ljubav jel nije bog je izvor blagoslova amen ali Bog izvor prokletstva. Postoje pojedinci koje je Bog blagoslovio, postoje narodi koje je Bog blagoslovio, podigo, vodio i isjeljivao. Bog je uništio neke narode. Bog je pobio neke pojedince. Bog će neke ljude poslati u pakao, drugima će joj dopustiti da uđu. Nema romantizirane slike o niču. Postoje romantizirani segmenti. Recimo, Bog je stvarno iskazivo ljubav, Bog je ovo, Bog je ono, ali nije sve romantika. Ljubav, ljubav, ono, daj mi dim. Ljubav, to je ljubav, to je ljubav u kojoj mi živimo, razumijete? Ljubav u dimu, to je to. Daj mi dim, živila ljubav. Možeš uzeti dva dima, ali ta slika ne postoji jednostavno, tome se... A pazite sad o Božim ljudima, ovo je nevjerojatno. Svi aspekti se iznose o Božim ljudima. Pozitivni, negativni, nema farbanja. Nema sad ono, izmješamo samo jednu stvar, svaki čitatelj židovske povijesti točno zna, može se osjećati povezan da su Boži ljudi, ljudi od krvi i mesa, može ih dotaknuti. Nema farbanja. Abraham je lagao, to stoji pisano, segmenti njegovog života lagao je za svoju ženu Saru. Samson je bio lakom prema ženama, samo je gledao koju će u letu uhvatiti. Nema romantizirane slike. Činili su Bože David. Pazi, sad postoji romantiziran segment. David je bio predivan pjesnik. David je bio kralj, David je bio čovjek po Božem srcu, ali nisu propustili napisati u detalje šta se desilo sa Urijom Hetitom, s njegovom ženom, kako je sredio bojstvo. Nema romantizirane slike. To što je bilo, to se zapisalo. Još jedna stvar koja je bitna u njihovoj povijesti, želim da to registrirate. Samo jedan primjer. David je vladao njegovo pleme oko 300 godina. Judino pleme. Recimo, oni su imali prilike, imali su vlast da dođu i da promijene te zapise u ljetopisima tako da bi mi danas dobili sliku savršenog kralja izraelskog. Niko nikada nije došao i mijenio zapise. Ono što se dogodilo, tako je. I tako će ostati zapisano. Mene sram, ali tako je bilo. Svi šta je strah Boži. Naša pogled na prošlost je potpuno drugačiji. Nama za sto godina stvari odu u mit, za dvije tisuće postanu legenda i više niko ne zna jesu li se uopće dogodile. A da ne govorimo o Miroslavu Krleži, i me Bože hrvatske kulture i srpskog junaštva. Naši junaci i kulturni ljudi, pa to su probi svijeti teški bili. Nego se stvori romantizirana slika. On je bio naš junak. A kad ideš u povijest i istražiš malo čovječe, čovjek ubica teški. Ali smo od njega napravili junaka. Razumite grčku misao. Grčki junaci su kakvi? Dobri. Grčki, slušajte me sa ovo je bitno, grčki junaci su bogovi. Razumijete vi o čemu se? Mi imamo potrebe davati ljudima božanske atribute i svojstva. Tako mi razmišljamo. Kad gledate film, bilo koji film akcije, jeste primijetili da se sve vrti oko glavnog glumca? I jeste primijetili da je taj glavni glumac uvijek pravedan. Čak ako napravi nešto, on je ipak pravedan, on je dobar, svi ostali u filmu su loši, samo oni koji s njim surađuju. To je naš, naša misao. Mi kad ne bi gledali takav film, mi bi pobudalili. Po po mi bi počeli gađati muž, ženu, žena, muža sa pepeljarama po kući. Kakav je to film? Gdje je glavni glumac? Gdje je junak? Gdje je pravednik? A kad gledamo junaka, uvijek mislimo, ja bi bio taj da sam u tom filmu. Je tako? Steven Seagal, to je to li Bruce. Ok. Ok, i samo još jedna stvar. Iste je sa Božjim objavima, moramo požuriti Božim djelom. Možete slušati, da. Znači, pažljivo su bilježili sve što je Bog napravio i sve što je Bog rekao. Posti ta riječ u hebrijskom jeziku za kar, što znači sjetiti se u svom umu da ne bi zaboravio. I sad šta su oni radili? Bog nešto napravi, Abraham podigne hrpu kamenja. I kaže ovu hrpu kamenja ću nazvati, Bog mi je ovdje rekao da napravim to, to i to. I svaki put kad bi prošao tim putem postoji gomila kamenja. Onda Bog mu se objavio nekom gradom, kaže ovaj grad će se od sada zvati tako i tako jer nam je Bog tu napravio to i to. Svi gradovi i mjesta gdje im se Bog objavio su obilježena imenom da znaju šta se tu dogodilo, sve generacije poslije Zašto je to važno? Zato što je njima prošlost, oni na tome baziraju vjeru. Ne kao mi. Hua, Bože, škakli me, Bože, predstava, ja ću vjerati. Ma to su gluparije. To nema veze sa ničim. Ok. Dakle, ako bi neko ovdje bio pravnik ili radio na sudu da poznaje pravo, vi imate doslovno ljudi imate formalne dokaze božeg postojanja jer postoji historiografika povijest je pisana oni ne lažu ono što je pisano to se stvarno desilo postoje materijalni dokazi gomila kamenja ruševine gradovi koji se zovu time nema farbanja tako je e sad mi nemamo udjela u toj prošlosti mi smo poganski narodi mi nemamo udjela u toj prošlosti mi imamo udjela u adamovoj prošlosti to je naša prošlost to je prošlost ovog svijeta dakle Šta se sad događa? Mi smo zarobljeni u sadašnjosti. Jer mi nemamo prošlost. Naša prošlost je toliko tamna da u nju ne želimo ni gledati povijest svijeta. Baš me brije. Znam neke stvari koje se dogodile, ali sada, sada. Ja sam zarobljen u sada. I držim u svojim rukama iluziju o budućnosti. Jednog dana ja ću ovo ono... Ej, slušaj me, ti jednog dana uopće ne znaš da li ćeš biti danas živ popodne. Znači, lopetaš, imaš iluziju. Ja imam sadašnjost, Jeste sad spremni čuti ovo? Mi imamo sadašnjost i budućnost u kojoj nam se uvijek ponavlja prošlost. Koja prošlost? Prošlost svijeta i prošlost moje obitelji. Moj otac je ovdje klizno, ovo se desilo, pa meni se to događa, pa mom djetetu. to. je, to vam je koncept proklestva. Ti si u začaranom krugu sadašnjosti, budućnosti u kojoj ti se stalno vrti jedna tista prošlost. Kako je to nevjerojatno? Mislim, da, razumite to, to je nevjerojatno koje je to ropstvo. Dakle, šta hoću s tim reći? Što je bilo u tvojoj prošlosti, u prošlosti tvoje obitelji, što je bilo u prošlosti ovog svijeta, bit će opet i u tvojoj sadašnjosti. Jer se prošlost ponavlja. Židovi s druge strane, što se tiče sadašnjosti i budućnosti, sve se jasno vidi i jedino se može vidjeti iz Božje prošlosti. Zato su oni okrenuti u prošlost. Ok. To je temelj, to je oslonac. I šta se događa kad ja gradim svoju vjeru na onom što se dogodilo u Božjoj prošlosti od koja počinje s Abrahamom? Šta se događa? Ta prošlost mi se ponavlja danas. To je koncept blagoslova. Dakle, većina ljudi misli ja ću sad napraviti nešto dobro i bit ću blagoslovljen. Jel mislimo tako? Ma nećeš biti blagoslovljen. Kako ne razumiješ? A ako sad učinim nešto loše, ja ću biti proklet. Ne. Zato što blagoslovi proklestva, ne dolaze od sada tu, nego dolaze iz prošlosti. Ako nisi promijenio svoj um i postavio se na vjeru u onom, u Božju prošlost, možeš činiti koliko god hoćeš dobrih stvari, stalno će ti se ponavljati prošlost proklesta. I to nas dovodi u konfuziju, zato nama nije jasno. Pa zašto mi se ovo događa? Pa zašto se mom djete to desilo ovo? Pa, zašto, pa, šta je moje dijete krivo? Nemoj mi krivo shvatiti sad. I tvoje dijete je krivo svi mi imamo udjela u adamovom padu i sve je krivo i sve je pogrešno u ovom svijetu da li svačate to sve je pogrešno nema veze da li je dijete da li je starac da li je ob... Ni, ništa nema veze u ovom svijetu sve je postavljeno na krive noge sve ide iz oholosti i, i prema svemu bog ima protivljenje ali naravno bog ima i milost u isusu da se razumijemo sad ne govorimo o tome ok uh, Odmah da vam kaže zašto dolaze blagoslovi i iz prošlosti. Odakle mi primamo recimo proklestvo? Od Adama. To se vrti. A odakle primamo blagoslov? Jer to piše u Novom Zavjetu. Kaže da smo primili, da nas je Bog oslobodio od proklestva zakona, da primimo čiji blagoslov? Abrahamo blagoslov. Dakle, čak i u Novom Zavjetu Bog nas želi zakucati i povezati na Abrahamo. To je tvoja prošlost, čovječe. Ok, sad ćemo razriješiti jedno od glavnih pitanja u pet minuta. Šta je sa mojom i tvojom prošlosti? Šta da radim s njom? Šta, ću, šta da radim s mojom prošlosti? Ok, to, to, je pitanje koje trebamo razriješiti. Ovo ćeš možda šokirati, ali to ću vam reći onako najdirektnije. Sam moraš izabrati svoju prošlost. Moraš izabrati svoju prošlost. Ok. Ako gledam u moju prošlost, prošlost moje obitelji, šta sam ja iskusio, ono što ja znam, šta sam ja istražio, šta ja mislim i pretpostavljam, šta će se događati? Desit će mi se upravo ista ta prošlost. Jer da li primjećate kad mi dođemo u crkvu da mi nastojimo zadržati jedan dio svoje prošlosti? Pa nije baš sve loše u mojoj prošlosti. Ali na svojoj prošlosti ne možeš graditi vjeru u Boga jer je ona promašena, ona je Adamova, ona je izgubljena. Recimo, Pavao kaže, u mom životu da vam kaže, ja sam imao karijeru, ja sam bio poučen od malih nogu kod Gamalileja, ja sam bio prvak u, u mom vremenu, u mojoj generaciji, po pitanju ovoga, ovoga, i sve to mi je postalo nevažno od kad sam upostao, upoznao Krista, sve to zaboravljam i sad želim primiti ono što mi Bog daje da idem naprijed. Na koju prošlost se ona doveze? On zaboravlja svoju prošlost, i sjeća se Božje prošlosti, što je Bog rekao, obećao i zapovjedio u, njegovoj prošlosti. Ne, niste zbunjeni, razumijete ovo? Ok, to mi je bitno da razumijete. Vidjet ćete zašto je to važno. Recimo, rekli smo da Božja prošlost započinje s Abrahamom kad mu se Bog objavio. Okay, koji je prva zapovjed koju je Bog dao Abrahamu? Šta je Bog, prvi zahvat Boga u Abrahamovom životu je bio koji? Jako brutalan. Brutalan. Šta je napravio? je Abrahama i odsijeko ga je od njegove prošlosti. Ovako, moja prva zapovjeta, pazi ništa, ni ja sam jako, ni ja sam Bog. Prve riječi su bile, ostavi svoj očinski dom, svoj zavičaj, sve ostavi i idi tamo gdje ću ti ja reći da ideš. Od svijekoga je čovjek od njegove prošlosti. I, u, I Abraham je sve ostavio i krenuo. I sad slušajte me, u tim tragovima ja želim zapisati svoje ime. To je moja prošlost. U nju ja gledam. Kad ja gledam Abrahama, ja kažem Abraham je moj otac. Jer on nije otac, on je biološki otac židovskog naroda. Ali Bog rekao da je on otac mnogih naroda i to otac svih koji vjeruju. Ja vjerujem u to, on je moj otac, ja vjerujem u te blagoslove, ja vjerujem da su to tragovi moje prošlosti i ta prošlost hoću da mi se ponovi u mojoj sadašnjosti. Ja biram tu prošlost, ja gledam u tu prošlost, ja slavim tu prošlost, ja veličam tu prošlost, ja sve, razumijete? Mene moji ožiljci i tragovi iz moje prošlosti uopće ne zanimaju, ja sam njih zaboravio. Ok. Zašto? Jer se ne želim vrtiti u krugu proklesta. Pa se sad, Josip. Znate ko je Josip? Abraham rodi Izaka, Izak rodi Jakova, a Jakov je imao 12 djece između kojih je bio Josip. Ok. Bog je izabro Josipa, stavio je posebno pomazanje na Josipa i želio je preko Josipa izbaviti izraelski narod. Kad Bog nešto želi napraviti preko tebe, ne događaju se uvijek lijepe stvari. Ali prva stvar koju je Bog napravio u životu Josipa, znate šta je bila? Od ga je od njegove obitelji, od njegove prošlosti. I on je prodan u Egipat. Možete zamisliti dijete od devet godina koje neko otme, otme neko dijete. Od devet godina. I proda ga nekim putnicima i mali završi u Egiptu. Kako vam se čini taj Boži zahvat? Je li Bog baš po vama ovako normalan ili mi jako krivo gledamo neke stvari, da vam kažem? Mi smo previše osjetljene. Joj, to ovako, stalno neka romantika u glavima ljudi. Postoje samo segmenti romantike. Nije sve romantično. Da bi se neke stvari desile, moraju se desiti dobre stvari. Moraju se desiti neke jako ružne stvari. Da bi se neke dobre stvari desile, moraju se desiti jako bolne stvari. Ok, Boga je odsijekao od obitelji, on je prodan u Egipan. I sad Josip, jer me slušate svi, ima dva izbora. Da li da gledam u svoju prošlost? Izdali su me, prodali su me, a bio sam tamo, voli mog tato, on je bio ljubimac svog oca. Volim ga i sve su, i da gleda non stop u to, nikad ništa se ne bi desilo. Međutim, Josip odlučuje gledati u ono što je Bog rekao i učinio u životu Abrahama, Izaka i Jakova. On u to gleda. On to slavi, on o tome priča. I šta se događa, slušajte sad, rodi mu se prvi sin, koji se zove Manaše, što u prijevodu s hebrejskog znači Bog mi je pomogao da zaboravim svoj očinski dom. Dok se ne dogodi rođenje Manaša u tvom životu, da zaboraviš i otpustiš i presjećeš svoju prošlost i nakalemiš se na Božju prošlost, ništa neće biti. Drugi sin koji mu se rodio je Efraim, što u prijevodu znači Bog mu učinio dvostroko rodnim u zemlji moje nevolje. Ali nema Efraima bez manaša. Efraim se ne može roditi iz raka. Efraim se rodi tek onda kada presjećemo svoju povijest i nadovežemo se na Božju povijest. To je važno da znate. Ok. Neka nam Bog da milost. Sad idemo dalje. I imamo još deset minuta. Da, točno deset. Možda dvadeset. Šalim se. Ok. Ako nam je naša sadašnjost najvažnija, to je stijena. Znači ja stojim danas, želim danas, želim sad, želim. Ma na šta se ti oslanjaš u svojoj sadašnjosti? Razmisli malo. Ona je tako promjenjiva. Sadašnjost. Pogledajte samo recimo ekonomska sadašnja. Šta je tu stabilno, na šta se ti tu možeš uzda. Bilo šta u tvoj sadašnjosti, na šta ti možeš tada je tvoj oslan? Nema ga. Ok, stani sad tu, ajde pogledaj napred ispred sebe u budućnost. Šta tamo vidiš? Ništa. Budućnost je tamna. Zašto? Zato što ti možeš fantazirati. Možeš. Ali realno je da ti možda nećeš doživjeti danas popodne. Znači ti ne vidiš, nemaš oslonac u budućnosti, šta mi radimo, mi kažemo nadam se da kucnemo drvo to je autosugestija pa valjda ću ući, pa gledaj pa nisam još toliko star ili ovo pa ne, još me zdravlje dobro drži mi imamo autosugestija nije nada pa valjda će biti pa valjda... kaže da je Božja nada čvrsto sidro duše jer ona se je veže za božje obećanje a ne za gluposti valjda će biti valjda neće biti i tako dalje to je da vam kažem to je koncept sreće jeste znali vi da sreća ne postoji u hebrejskom jeziku niste znali koncept sreće ne po... nema sreće postoje blagoslovi i proklestva ako se nadovežeš, slušaš, živiš kako sam ja rekao i vjeruješ onom što sam ja rekao, ja ću te blagosloviti Ako ne budeš vjerovao ono što sam ja rekao i ne budeš živio kako sam ja rekao, nećeš imati blagoslov. Kakva sreća? Nema tu sreće, nikakve sreće. Ok. Dakle, sad idemo na ono što je u biti poru, ova poruka naša kako židovi poimaju juče danas izjavu. Rekli smo kako grci poimaju, kako židovi poimaju. Evo kako oni poimaju. Sve počinje u prošlosti. Ja ispred sebe gledam, ispred sebe gledam, ali ne u budućnost, nego u prošlost. Prošlost je ispred mene, a budućnost je iza mene. I sad će vam ovom grafikom sve postati jasno, ilustracijom slika veslača koji vesla i koji je okrenut leđima prema onom što je napred, a koji gleda napred prema onom što je iza. Dakle, ja sam leđima okrenut prema onom gdje tek trebam doći, jer ja ne vidim šta će biti u budućnosti, a licem sam okrenut prema onome što sam već prošao, doživio i tako dalje. Sve što ja u stvari mogu vidjeti, što je stvarno realno, ja to jedino mogu vidjeti što je bilo. Ja ne znam šta će biti sutra. I tako oni razmišljaju. Prošlost je ispred mene, budućnost je iza mene. Ok, piktografski, šta je to? Piktograf je slikovno pismo. Kad uzmeš tu riječ i napišeš slikovno, onda se stavlja budućnost iza glave. Slikovno zato što ti ne vidiš šta je iza tvoje glave. Ti vidiš jedino ono što je ispred, a ispred je ono što je bilo. Jer šta će biti, iza ne vidiš, je tako? Ok, to je zanimljivo, sad ću vam reći zašto mi je to isto zanimljivo. Jer jako rijetki narodi ovako poimaju i razumiju vrijeme. Ja ne znam da li iko osim židova, ja samo znam da postoje ru neki ruralni dijelovi Makedonije, slušajte, naši Makedonci Jovanice, to možda niste znali, neka sela, neka, ne sva, koja kad god govore o budućnosti govore o prošlosti, a kad god govore o prošlosti, govore o budućnosti. I to je jednog novina razbunilo, radio je neki intervju u tom selu i čovjek je napisao to i ostao zbunjen. I sad mu se planiram javi da mu objasnim zašto je zbunjen. Ozbiljno javit ću mu se, jer kaže, ne znam ja uopće šta, kako ona to priča. On nju pita, koliko vas je nekad živilo u ovom selu? I ona njemu odgovara, naprijed nas je bilo jako puno, a iza su se svi raselili. I čovjek je ostao totalno zbunjen. I to je ostavio ono nedorečen, kaže da nikad nije on čuo tako razmišljanje. I kad sam ja to vidio, ja sam se otkačio, rekao sam sad ću nazad tog čovjeka da mu objasnim. U biti, zašto ona tako, zašto oni tako misli? Znači, makedonci su spašeni sto posto. A za nas ostale, vidit ćemo. I još deset posto u ajvaru i sve osigurano. Isus Krist je Isus Krist je isti. Ajmo svi zajedno. Isus Krist je isti. Juče, danas i zauvijek. Amen. Gdje sve započinje? Juče. Juče. Sve započinje juče. On isti. Juče, danas i zaovijek Mi ne možemo znati kakav je Bog danas i ne možemo znati šta će Bog učiniti sutra ako ne znamo šta je Bog rekao, učinio i napravio juče. Zato je juče najvažnije. Kako je to važno, ljudi? Zašto je sadašnjost najmanje bitna? Sad ću reći, možda nisi ušao u svaki blagoslov koji ti Bog želi dati u sadašnjosti. Možda ti sada neke stvari smetaju, moguće. Ali jednu stvar znaš sto posto da ćeš sigurno prije ili kasnije ući u blagoslov jer poznaš svog Boga iz prošlosti. On sve izvodi dobro na onima koji njega ljube. Zato što gledam iza ja točno znam šta će biti ispred jer mi on obećao, a on ne može prevariti. I to je suština vjere. To je vjera, to je vjera. Ja ne vidim što je tamo sad trenutno, to nemam, ali znam da će biti. I zato mi kada recimo molimo za iseljenje, a nismo iseljeni, prvo pitanje koje se postavlja i ono ostaje do kraja našeg života pitanje, ko zna da li je bila božja volja, ko zna da li je božja volja zašto jer gledamo sada. A da gledaš u prošlost ne bi dvoje u takvim pitanjima Gle, sad nisam još, ali sto posto znam da hoću. Ja ću vam pokazati taj princip da on postoji u Novom Zavetu i u Starom Zavetu. Recimo, hebrejski jezik je prilagođen ovakvom razmišljanju Šta to znači? Hebrejski jezik je jezik vjere. Zašto? Zato što on govori u prošlosti. Dolazi Bog i kaže Abrahamu. Abramu, tebi i tvom potomstvu sam dao ovu zemlju. U prošlosti. On još nema ni potomka jednog, nema ni potomstvo, a Bog mu je to već dao. Kako mu je Bog to mogao dati? I zašto je Bog to izrekao u prošlosti i zašto se uopće u Starom Zavjetu kad se govori ove stvari Bog govori o prošlosti? Vi nemate uh, glagul za budućnost, da će Bog nešto napraviti u budućnost ne postoji. Sve što je Bog napravio napravljeno je Iza, prije. Razumijete? To je jezik vjere. A šta on s tim jezikom vjere hoće reći? Ovo hoće reći. Znači, Bog mu je rekao to u prošlom vremenu kao garanciju da on tako već odlučio da će tako biti 100%. Razumijete? Kao kad ja kažem, gle, ej, da li bi mi ovo dao? Ja kažem, već sam ti dao. Kad sam ti rekao, već sam ti dao, možeš biti 100% sigurno da je to već odlučeno i da će to biti tvoje. Možda ne sada, ali bit će sigurno zato što sam ti ja to već dao. To je jezik vjere. Kako vjera govori? Ljudi, kako je to super? Šta nije? Lululul. ste trijezni, kužite to ili vam je on um puko već od ovoga. Recimo, znate one događaj iz knjige druge kraljevima, meni je to super, sirijac naman, onaj vojskovođa pa je kraj, koji je obolio od gube. I onda je kralj aramejski poslo namana kod izraelskog proroka i pito ga za iscijeljenje. Iscijeli mog vojskovođu namana. Slušajte šta on kaže tamo. Kaže, poslao sam ti svog slugu namana da ga iscijeliš od njegove gube. I desilo se na kraju da je bio sjedin. A znate šta piše? Piše ovako. Poslao sam ti svog slugo namana i ti si ga iscijelio od gube. <gledaj> Uopće nije iscijelio još. On mu je to poslao u prošlosti. Riječ, rekao mu je. Poslao sam ti svog slugo namana, ti si ga iscijelio. Zato što je htio reći, ja, sam, ja ga nikad ne bi poslao kod tebe. Kad ne bi bio sigurno da ćeš ga ti iscijeli. Zato sam to rekao, kao da si ga već iscijelio. Jeste dobro ovo razumili? Slušajte sad novi zavjet. Ovo će vam biti zanimljivo. Dakle, spremni svi. Ako zamolite nešto od oca, to piše u novom zavjetu. Kad je to? To je sada. Ok, ako sad nešto zamoliš od oca. Vjerujte da ste to već primili. Kad je to? U prošlosti. I bit će vam. Kad je to? Da li razumijete? Ako zamolite nešto od oca, vjerujte da ste to već primili u prošlosti jer gledaš da Bog nikad nije ostao dužan nikome i bit će vam to ne, u njegovo vrijeme dovesla ćete do toga. 100% nema greške. Kako ja to mogu vjerovati? Pa Bog je već sve učinio u prošlosti. Recimo, Isus je umro za tebe u prošlosti. Isus ti je oprostio sve tvoje grijehe na križu u prošlosti. Kaže da smo njegovim ranama kada? u prošlosti. Kaže da nam je Bog već sve dao što nam je potrebno za život i pobožnost. Kako nam je već sve dao? Pa čovječe, kunem ti se Bože, imam listu šta meni sve fali. A, Bog kaže da, a ti kaže da si mi već sve dao. Kad si mi dao, sve si mi dao u prošlosti. Dakle, o čemu se tu radi? Dok mi mislimo da se neke stvari tek trebaju dogoditi, istina je da sve ono što će se dogoditi, već se dogodilo. Jer je Bog to rekao, da će tako biti, tako će biti. I to ti je temelj vjere. I to je instalacija za koju ja molim Boga da je primiš u, svoju, u svoju glavu i svoje srce. To trebaš instalirati. Vjeru, vjeru. Kod... Vjera ne postoji danas. Vjera je u prošlost. Ne u danas. U prošlost. Gledam, kaže tamo u Sirahu, bez obzira što to nije kanonska knjiga, ali je jako dobra knjiga, kaže, pogledajte u prošlost, jel Bog ikada, ikada, Prevario jednog svog slugu, ostomu dužni, bilo šta, nikad u povijesti. To je temelj moje vjere. Ako nije njega, neće ni mene, jer ja ga isto volim. Ok. I sad idemo na ono što vas muči u slavljenju i u zahvaljenju. Ajmo sad svi zahvaljivati. dignite se u crkvi, obično muk. Ajmo sad svi plakat, kukat i ovo ono. Uuuh! Tu smo prvi. Ali ajmo sad zahvaljivati tajac. Možda, Bože hvala, čuješ jedan glas svi nešto... Boga, pitaj ko šta priča. Uopće, samo Bog zna jednog dana ćemo slušati taj CD kad dođemo na nebu. vjerojatno šta je ko mumljo. Ok, a pa se sad ovo. Bog me sjelio u prošlosti. Da li razumijete? Bog me spasio u prošlosti. Bog mi je oprostio u prošlosti. Bog me, Bog me je dao sve što mi treba u životu, već mi je dao u prošlosti. Zato su u židovskom molitveniku brdo prvih stranica samo zahvaljivanja za ono što je on već učinio premda je ne, ne mora nužno znači da ja to već sad imam ali ja sam pun zahvalnosti jer sam apsolutno uvjeren da je on to već učinio naš molitvenik je pun kajanja i iznošenja potreba treba mi ovo treba mi ovo. zašto zato što mi uopće ne vjerujemo u evanđelje mi uopće ne vjerujemo u ovu poruku što se da se to sve dogodilo u prošlosti mi nemamo te vjere i šta se dalje događa ako ne vjerujete neće vam biti nećete primiti nećete primiti primit ćete jedino ako vjerujete i sad evo stvarno smo jako blizu kraja ovo će vas isto možda iznenaditi. za naš grčki um ono što se treba dogoditi, dogodit će se. Razumijete? Postoji neka sudbina. Neke stvari se moraju dogoditi, one će se dogoditi. Htio ti, ne htio. To je sudbina. Nema sudbine u hebraizmu. U hebraizmu ne postoji fiksna budućnost. Nego šta postoji? Slušaj, ako danas odlučiš tako i tako i povjeruješ mi, onda će ti se desiti to, to i to. Ali ako mi ne vjeruješ, tvoja budućnost će biti mračna. Nema fiksne budućnosti, aha. Znači ja sad mogu bilo šta raditi, Bog je obećao to će tako biti. Biće samo ako ti doneseš određene odluke, počneš živjeti kako sam ti ja rekao i počneš misliti kako sam ti ja rekao, onda će biti. Ako ne. Znači ti si u, imate sliku rijeke za Grka i on samo promatra događaj u slici rijeke. Grci, oni, oni znači mi promatra ovo se desilo, ovo se desilo prije, ovo se desilo sada. Ja ne mogu tjecati na to, ali Židov ne oni razmišljaju ti si u toj rijeci, ti ne stojiš na obali i gledaš šta se događa, ti si čovjek u toj rijeci, ti činiš da se stvari događaju ili ne događaju, ti i ja. Zato je Bog rekao, danas pred vas stavljam, blagoslov i proklestvo. Vi izaberite Neću ja izabrat. Ja sam već izabrao. Vi izaberite. Ako odlučite ovako, bit će ovako. Ako odlučite onako, bit će ovako. Tu znači dolazi do pitanja naša odgovornost. O tome ću drugi put govoriti. To će biti zadnje predavanje na ovu temu. Otkačit ćete se drugi put. Ej. Kad budete vidjeli zbog čega neke stvari ne funkcioniraju. O tome drugi put kažemo. Ne. I sad ovako, završavamo sa izrekama pet To je naše zadnje što ćemo danas reći. Kaže ovako, vrsna žena. Di ste žene šta ste se stisli našo? ajmo vrsna žena nema takve žene našano. nema i gotove ne. ok ne ne kaže tako kaže vrsna žena hrabrost i dostojanstvo su njezina odjeća jel jesu ona se smije budućnosti ok hrabrost i dostojanstvo su njezina odjeća ona se smije budućnosti. Ovaj naš prijevod je kriv i ne dočarava ono što Bog u stvari tu želi reći. Dakle, prvi dio je ona se smije. Ta korijen riječ smijeha dolazi od imena Izak, jer Izak znači u stvari smijeh. Ovako kaže, izakle jom akron. Ona se smije, ona se smije. Ona, a pravi prijevod je ovakav, ona se ismijava. Ili poigrava. To su te dvije riječi. Ona se ne, ne smije, to, to nije dobro, ismijava se. <laughs> Ona se ismijava budućnosti. Pazite sad ovo, kako je to interesantno. Za vas koji znate, ja ne mogu sad zalaziti u kontekst, njezina sadašnjost od te žene u ono vrijeme, u onom kontekstu je bila jako nepovoljna. Jeste me čule to žene? Jako nepovoljna. Bile su takvi snažni pritisci na žene u tom periodu židovske povijesti, zbog nekih nedostataka muškaraca u ratovima, ovo, vrlo velik pritisak na ženski rod. Budućnost, ne da je neizvjesna, nego je crna, ona se ismijava budućnosti. Ok. Ne osjeća nikakav strah. A druga riječ, ismijava se čemu? Budućnosti. Ok. Slušajte sad tu, tu riječ. To je korijen ahar, aharit, aharon, a znači ono što je iza. I sad ako se vratimo na hebrejsko poimanje vremena, da je prošlost ispred mene, a budućnost iza mene, ta žena se ismijava onome što je iza nje, budućnosti. Zašto? Zato što gleda u Božju prošlost. I zato što vjeruje u tu prošlost. I zato što vjeruje u sve ono što je Bog napravio u prošlost. Zato što vjeruje u svjedočanstvo iz prošlosti. Zato što zna Božju skrb njegovu brigu u prošlosti, ona može stat, veslati i smijati se. <gledan> ja točno znam šta će biti. Sad mi je jako teško. Veliki su tereti na meni i pritisi, ali ja znam kako je moja budućnost i ja se smijem. I to vam je korijen slavljenja. Zašto su židovi pjevali, kad sam čitao ove knjige od nekih psihologa koji nisu vjernici, pjevali su u Auschwitzu. Izgovarali su molitva. Ne, spasi, ne, ne. ne to nego su slavili i zahvaljivali za sva njegova običaj. Kako je to moguće? Moguće samo zato što gledaš iza i Bože, ja vjerujem. Bože, ja u to vjerujem. Slušajte me. Vrsna žena. Vrsna žena je slika crkve. Koja će se vratiti hebrejskim korijenima. Zato što je naše poimanje vremena utemeljeno na antisemitizmu, čistom antisemitizmu. Ne, sam, ne govorim sad o mržnji protiv židova na tome, nego na želji da se okrene od hebrejskih korina, spasenje dolazi od židova i na kraju spasenje dolazi samo, samo po crkvi. A to nije istina. Tako je crkva preuzela jedan dio koji njoj uopće nije namijenjen. I ne samo da uzela, nego izbacila hebrejski um stavila grčki, vidjet ćete drugi put kad budem govorio o tome, zato što nam grčki um omogućava da radimo stvari koje s hebrijskim umom ne možemo raditi. Sa drevnim hebrijskim umom, koji te menje na Božji objavi. Ovo, ja sam u stvari završio, je moja prošlost. Ovo je tvoja prošlost. Ja se nikad neću zaboraviti riječi koje je Derek Prince rekao kad sam bio na njegovoj konferenciji. Ja ih stvarno nisam tad razumio. On je rekao, moja prošlost je križ, a moja budućnost život vječni. I ja sam stao, ma šta je on u stvari, šta je on rekao? Moja prošlost nije kad me mama rodila. Moja prošlost nije u mojoj familiji, to je prošlost proklestva. Prošlost bezbozni, bezbožništva. I u svakoj obitelji, moja prošlost je tamo gdje me Isus spasio, otkupio, blagoslovio, iscijelio, oprostio. To je moja prošlost a prije njega započinje u Abrahamu, zato što je tu Bog objavio sebe i tu počinje povijest Božjeg naroda. Onih kojih naroda? Židova? Ne. Nego židova i ne židova. Onih koji vjeruju. Koji vjeruju da je ovo njihova prošlost. I sad na šta ćeš se ti nadovezati? Na šta ćeš se ti instalirati? Zašto je važno čitati Bibliju? Što to treba sad dalje govoriti? Zato što ako ne čitaš riječ, ako nisi student riječ, ako ne proučavaš riječ, ma koja vjera? Ja osjećam, ja osjećam, jeste ikad osjećaj, dođu ljudi, želim primiti iseljenje, ti staviš ruku na njega, koju to plinu sam osjetio, ali bolest ostaje. To su samo emocionalni efekti. Neki put dođe i do iseljenja, ali nema ništa od predstave. Bog nije u predstavi, razumijete? Nema predstave, nema cirkusa. Jer u stvari grčko kazalište vam je u prijevodu cirkus. Neko vas zabavlja i mi se svi smijemo. Nema toga, to ne postoji. Crkva nije instalirana na grčkom kazalištu, na tom konceptu nego na hebrejskom, gdje svi učestvuju u predstavi, gdje se na kraju izvlači duhovna pouka, gdje se o njoj raspravlja, tome se radi. Zato vas želimo hrabriti, ljudi, malo jesmo odužili, ali drugi put ćemo biti kraći jer je puno kraća tema, ali ovo ne možeš reći u pet minuta jednostavno. Moramo razumjeti zašto je važno uzeti sad Bibliju i početi čitati i vratiti se na naše korijene, ok? Amen. Oče, hvala ti za tvoju riječ, hvala ti za tvoju milost, hvala ti za tvoju snagu, oče. I sve je to u prošlosti, oče. Ti si silan bio u prošlosti. Tvoja dijela su silna u prošlosti, gospode. Ti si isjeljivao svoj narod. Hranio si svoj narod čak i u pustinji, gospode. Nisi dopustio 50-40 godina da im se odjeća i obuća pokida. Bio si uvijek vjeran, gospode, kao što si i danas. Mi to znamo, mi to vidimo, mi slavimo tvoju vjernost. Ja te molim da od danas nadalje, naš molitvenik, naše molitve, Budu ispunjene satima zahvaljivanja, satima slavljenja, ako doista vjerujemo, jer ti si već učinio. Možda će vam ovo zvuča ludo, ali već si iscijeljen, već si obnovljen, već si dotaknut. Samo vjeruj to, samo vjeruj to. Vjeruj to, vjeruj u Božju prošlost, Bog nikad nije nikoga ostavio, Bog je vjeran Bog. Ono što je on, on je isti. On je isti. Kakav je bio jučer on je takav i danas, on će takav biti zauvijek olam u nedogled. Amen. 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 O, o. Ma ćemo ga slaviti sada. Fešta, fešta. A, uh, ja bih volio da naš tim za slavljenje, a on oh, a nema, to je zvijezda ovog jutra. Jesi, brate, jako je dobro. Sviđalo mi se ovo, full. Ovaj, ima smisla ovaj CD, ljudi, ja bih vas hrabrino malo čitate, stavite i odlično je. Ovaj, jel bi ti nam učinio čast ovaj, kakav prijatelj Isus? A i naš tim za slavljenje, ovaj, ćemo izaći vam pa ćemo još jedanput po ovaj to pade vatra sa neba.